Kada su pogače u pitanju, onda je žužu pogača kraljica među pogačama, pogotovo kada pričamo o pogačama koje se jednostavno pripremaju i baš zato i danas radimo žužu pogača na sasvim jednostavan način. U ovom ćemo receptu prije svega umjestiti fino dizajno tijesto, onda ćemo ga podijeliti na nekoliko dijelova, sve to fino u slojevima razvaljati, premazati maslacem, izrezati i ispeći, dobiti fantastično nešto, nešto što se onako pojedinačno fino može trgati sa jednog mjesta. Idealno jelo za recimo nekako veće društvo, za dobro druženje, pogača se stavi na stol, svako trga sebi svoj komadić i uživa u fantastičnom okusu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi umjestiti dizajno tijesto za našu žužu pogaču. Svi sastojci su ovdje ispred mene. Znači, brašno, količinu sastojaka koje koristim, napisat ću vam svakako dolje u opisu videa, to vam je ona mala strelica onako dolje sa strane, kliknite pa vam se otvori dolje, ili također možete kliknuti na ono što piše pročitaj više. Znači, svi sastojci su dolje. Brašno, kombinaciju brašna radim oštrog i glatkog, i sve suhe sastojke u biti u startu pomiješam. Suhi kvasac koristim, nešto šećera, nešto soli, dodat ću i malo praška za pecivo, jednostavno tijesto bude puno rahlije. Sada sve te suhe sastojke malo ovako nekakvom kuhačom ili pijeljačom, nebitno čim, izmiješamo da se lijepo spoje. U sredini napravimo malo udubljenje u koje ćemo staviti jaja i žumanjac jedan. Dodat ćemo i nešto malo kiselog vrhnja. Kiselo vrhnje dizanom tijestu da baš onako jednu specifičnu podatnost i bude tijesto jako fino, onako svilinkasto. Dodamo nešto malo i suncokretovog ulja. I naravno toplo mlijeko, bez njega nema miješanja. Sve smo dodali i sada ovo tijesto možete odmah ovako rukama početi mijesiti, a možete ga prvo izraditi u kuhinskom stroju pa onda nastaviti na radnoj površini. Ja ću tako. Evo ga, kad tijesto ovako izradimo u stroju, onda ga jednostavno na pobrašnjenu radnu površinu izvrnemo i idemo ga sada opet dobro izraditi rukama. A svakako imajte ovako malo brašna pokraj kako biste si mogli posipati da vam se ne ljepi. Pogotovo u ovoj prvoj fazi, kada smo tek počeli raditi tijesto, voli se ono zalijepiti za ruke, e tad si pomozite sa brašnom. Bitno je samo da tijesto dobro izradimo i značite da ste napravili dobar posao kada ono postane onako potpuno glatko i svilenkasto na dodir. Znači svakako nekakvih još 3 do 4 minute miješanja rukama ako ste ga prethodno ovako izradili mikserom. Kada smo tijesto dobro umjesili, postalo je ovako fino glatko, moramo ga pustiti da počiva. Znači, pripremite si nekakvu posudu u kojoj će se tijesto dizati. Ja ju dobro navoljim prije toga, jer sada mi se tijesto prilikom dizanja ne zalijepi za posudu kad ga vadim. To mi je tako jednostavnije. Znači, tijesto ide unutra, posuda mora biti pokrivena ili poklopcem ili nekakvim kuhinskim ubrusom ili opet sa onom prozirnom repijanjujućom folijom i ostavimo ga da miruje nekakvih pola sata minimalno, 40 minuta, super. Vidjet ćete da je tijesto odradilo kada primetite da ga je skoro već puna ova dijela koju ste ga stavili, znači mora barem udvostručiti svoj volumen, a to će se dogoditi to prije ako ga stavite na neko toplo mjesto. Znači ili kraj radijatora ili malo zagrijte pećnicu na nekakvih, ne znam, 50 stupnjeva i ostavite ga na toplome, tada će se puno brže dići i tek tada idemo dalje sa poslom. I evo ga, ovako vam izgleda tijesto kada se lijepo digne, šljap na radnu površinu koju smo premazali, posuli sa malo brašna. Sada ovo tijesto moramo izrezati na podjednake dijelove, malo ga ovako slobodno rukama premjesiti, pa izrezati na od ove količine 6 komada. Ništa se vi ne brinite što ovo sad ovako izgleda nelijepo glatko. Sad ćemo mi to još malo dodatno ovako malo rukama obraditi svaki ovaj dio tijesta. Znači evo tijesto sada kada je odstajalo, više se uopće ne lijepi, znači ne treba nam čak ni puno brašna. Znači od svakog ovog dijela tijesta napravimo evo ovako jednu kuglicu. Sada uzmemo malo brašna, obrašnimo. Stavimo tu kuglicu tijesta dolje, lagano je ovako rukama spljoštimo i pobrašnimo opet od gore i valjkom za tijesto razvučemo u ovako pravilan krug, otprilike nekakvih 18 do 20
centimetara promjera. Ne treba biti veći. Sada ćemo još malo dodatno poobražniti od ispod, s obzirom da nam je ovo prvi, kako nam se sve skupa ne bi zalijepilo. Vidjet ćete poslije zašto je to bitno. Ok, prvi smo napravili. Znači, sada nam je na redu maslac. Maslac prethodno treba otopiti kako bismo ga mogli ovako bez problema premazati. Znači, svaki ovaj dio tijesta koji ćemo ovako raditi premazujemo sa maslacem. Hop. Sada uzimamo drugi dio tijesta, isto tako od njega radimo kuglicu. Ovako negdje sa strane imajte mjesta za to. Isto tako ovu kuglicu razvaljamo na istu veličinu kao što nam je ovaj donji dio. I jednostavno, znači, taj dio tijesta stavimo preko ovoga. Lagano rukama ovako sve stisnemo. To je dovoljno i sada i ovaj dio tijesta premažemo sa maslacem. Ako ste slučajno zaboravili na vrijeme se izvaditi maslac pa ga otopiti, a želite baš odmah početi raditi, ne morate ga topiti, možete ga, na primjer, naribati na ribež. Onako da bude što sitnije pa ga onda ravnomjerno posipati. Znači, bitno je samo da imamo tu masnoću između ovih pojedinačnih dijelova tijesta. Znači, na isti ovaj način napravimo sve sa preostalim kuglicama tijesta. Ovaj zadnji krug tijesta koji ćemo sada staviti razvaljajte samo da bude malo veći od svih ovih ostalih, jednostavno kako bismo uspjeli sve s njim prekriti i samo ga, znači, stavimo od gore. Malo mu ovako samo možemo rubove zavući od ispod. Znači, rekla sam vam u početku da radimo ono najjednostavniju pogaču, najjednostavniju u smislu da ne morate puno tu paziti, brinuti oko nje, cifrati, razmišljati kako će ispasti, da to budu nekakvi savršeni oblici, pa čak i ako ovo tijesto koje razvaljavate, ne morate ga uopće u krug razvaljati. Ono, razvaljate ga možda čak i u neki pravokutni oblik, uopće nije bitno, a sad ćete vidjeti i zašto. Sve ovako zajedno dobro stisnemo rukama. Dlanovima ruku tiskamo kako bi se tijesto još malo onako opustilo od topline dlanova i kako bi se fino spojili ovi slojevi, ali opet ne previše. To je to, vrijeme je za rezanje. Sada sve ovo što smo složili moramo izrezati na nekakve kvadratne oblike. Znači, neka vam ne budu samo prevelike te kockice, ajmo reći, koje radimo. Znači, otprilike 2,5 puta 2,5 cm nekako idealno, kažem, ali ne morate se uopće zamarati s tim da to bude baš ta veličina. Samo nemojte da budu prevelike. Znači, treba vam jedan oštar nož i sve lijepo izrezati. I sada kada smo sve izrezali, složimo ove komadiće koje smo izrezali u jednu posudu koju će se to sve skupa peći. Posudu je dobro prethodno obložiti papirom za pečenje kako se to sve skupa ne bi zalijepilo. I sada doslovno komadić po komadić možete samo ovako doslovno nabacati unutra, jer ovo vam je takva pogača. Apsolutno nije bitno da ih složite u nekakvom pravilnom redoslijedu. Čak se mogu ove kockice ovako staviti na bok. Znači, da pače, uopće to nema veze. Kako ih stavite, stavite. Samo pazite da ih ne stavite peći u premalu posudu. Znači, radila sam i tako i kada se stavi u premalu posudu ovaj lim za pečenje, recimo ono, jedna kockica na drugu pa da to bude onako, ajmo reći, pun lim toga, onda je treba strašno dugo da se ispeče i onda oni donji dijelovi u stvari ne budu fini hrskavi. A u tome je bit da ona hrska koji god komadić uzmete u ruku nakon pečenja. Znači, složimo sve ovo što smo izrezali na ovako prilično neuredan način. Sve ove komadiće koje smo sad ovako lijepo složili, sada samo lagano poprskamo ili premažemo, evo, ovako sa jednom četkicom. Umutimo jedno cijelo jaje i dodamo, recimo, jednu malu čajnu žličicu kiselog vrhnja. To kiselo vrhnje u ovom umučenom jajetu postići će to da nam pogača nakon pečenja bude baš onako fino, prekrasno, sjajna od gore. Osim što će biti onako fino, hrskavo, smečkasto zapečena. Od gore sve posipamo sjemenkama po volji. Znači, to može biti samo sezam, može biti, evo, suncokretove sjemenke ili pak mješavina različitih vrsta sjemenki, lanene. Jednostavno ljepše i dekorativnije izgleda, a ja stvarno baš jako volim kada su mi peciva koja se ovako domaće fino ispeku, kada su posipana sa sjemenkama. Znači, ako sjemenke ne volite, jednostavno ih izostavite i nikome ništa. Znači, ja radim ovu pogaču, žužu pogaču, u slanoj varijanti i volim da mi je onako fina slana kad se ispeče. Nisam puno soli stavila u tijesto, a da bi bila sigurna da će biti fina slana, posipat ću je samo od gore
lagano, ne prejako, sa krupnom soli ili sa cvijetom soli, ono što već imate pri ruci. I evo ga, žužu pogača je u biti gotova, potpuno gotovi smo sa svim poslom, vrijeme je da je ispečemo. Ovako sad kada smo sve složili, pustit ćemo je da počiva još nekakvih 10-15 minuta bi bilo idealno da ona još malo onako nadođe, da tijesto još malo počne raditi, s obzirom da pričamo o dizanom tijestu. Za to vrijeme naravno upalite pečnicu, pečnica mora biti ugrijana na 180 do 190 stupnjeva, peče se naravno u sredini pečnice i nekakvih 30-35 minuta. Ako slučajno radite žužu pogaču, u, ono kako sam rekla na početku, u manjem kalupu, tada će vam od ove količine ispasti dva reda ovih kockica. Onda ćete morati naravno produžiti vrijeme pečenja jer jednostavno vam se neće ispeći ako ona bude u dva sloja za samo pola sata. Ali ovako, kada imamo jedan sloj, nekakvih 30 do 35 minuta je sasvim dovoljno. Vidjet ćete na kraju krajeva da je gotova kada stvarno dobiju onako prekrasnu smečkastu koricu od gore. Ma vidjet ćete o čemu pričam čim se ispeče. I evo ga, nakon 35 minuta pečenja, naša žužu pogača je gotova, spremna za posluživanje i uživanje u svakom zalogaju. Žužu pogača je zamišljena da se posluži upravo ovako. Lijepo je izvadite iz kalupa u kojem se pekla, sve zajedno s ovim papirom, jer vidite kako je to jednostavno kada je na papiru, na nekakav pladaj, na dasku, na što već imate. Jednostavno se ovaj papir za pečenje samo ovako odlijepi, jer vidite i sami da se nije uhvatio. I možete vidjeti kako je lijepo pečena sa svih strana, pa čak i od dolje. I koji je smisao? Smisao je okupiti drage ljude oko sebe, staviti ovu pogaču na sred stola, naravno poslužiti neko fino piće uz to ako želite i svako sebi trga svoj komadić po želji. Tako je zamišljena žužu pogača. Vrlo se jednostavno odvaja za upravo zato što smo spajali sve one listove tijesta sa maslacom. Evo vidite i sami kako to lijepo ide. Znači, pričamo o jednoj jako jednostavnoj pogači, jedino najduže traje, u biti ono vrijeme potrebno da čekati da se dizano tijesto uzdigne, ali sve ostalo vidjeli ste i sami, stvarno je jednostavno. Recept je dobar, kao što sam rekla, imate sve sastojke dolje u opisu ovog videa. Dajte si malo truda, napravite svoju domaću žužu pogaču što prije. Naravno, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispala i budite uz reci peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!